5 mjeseci, znači ja tražim uvid u taj spis i dijelove spisa istrage koji nisu uvršteni u raspravni spis. Svima nazočnima zamjenica ravnatelja USKOK-a se ovdje obvezala omogućiti uvid u spis. Bio sam u državnom odvjetništvu u USKOK-u, zatražio sam sukladno dogovoru uvid u spis. Nije mi omogućeno. Ostavio sam ponovo kontakte brojeva telefona. Na održavnom ročištu prošlom, zamjenica ravnatelja USKOK-a, gospođa Sani Ljubičić, mi je rekla termin drugoga u 14 sati ili trećega u 14 sati da će biti omogućeno. Rezervirao sam i odvjetnike da budu na liniji i da će mi javiti drugoga najkasnije prije podne. Nije omogućeno. Zvao sam i telefonom. Sada mi se ponovo obraća gospođa Sani Ljubičić, uvijek prije rasprave, i zatražio sam pisanim putem, znači da me USKOK obavijeste o terminu kada mogu izvršiti uvid u spis. I molim da se sva zakazana ročišta do daljnjega odgode dok mi se ne omogući uvid u spis. Znači ovo je manipulacija od strane USKOK-a, 5 mjeseci. Dobro. Osnovno optuženi Slaven Čolak ističe da se na ovaj način manipulira njegovim pravom na uvid u spis. Te obrazlaže kao u pisanom podnesku i ostaje kod svog prijedloga za odgodom svih rasprava dok mu se ne omogući izvršiti uvid u spis. Dobro. Kada ste primili ove termine? Sada prije rasprave? Sada prije 5 minuta, taj termin sam primio već 2 puta, znači svaki put, i prošlo je već mjesec dana od onda kada ste vi, kada je pred vama i pred cijelim sudskim vijećem i nazočnima, obećano da će mi se omogućiti. Ali tom se trebalo omogućiti prije 5 mjeseci kada je stanka bila upravo zbog USKOK-a, odgođeno 5 mjeseci i tražio sam 5.5.2014. Na tome možemo sudsko vijeće da mi se omogući uvid u taj spis i da pristojan rok da mogu biti koliko je to dokumentacija. Ma glavni državni odvjetnik je sukladno zakonu trebao odmah omogućiti na naš zahtjev, kad god mi to tražimo u bilo kojem tijeku postupka. Točno, imate pravo na uvid u sve ono što je propisano zakonom. Jedino je ovo sudsko vijeće i ovaj sud nadležan sankcionirati nezakonitosti državnog odvjetništva i USKOK. Sud će učiniti sve što mu je u nadležnosti po zakonu. Hvala vam lijepo. Danas smo gotovi. Dakle, imamo uvjete za raspravu time da se utvrđuje da je prije rasprave, i to neposredno prije rasprave, zaprimljen podnesak osmooptuženog Slavena Čolaka. Ujedno traži da se zamjenik ravnatelja USKOK-a izjasni o tome je li dostavljena dokumentacija zaista cjelokupna dokumentacija kojom USKOK raspolaže po predmetnim spisima koji su dostavljeni sudu. Točka.
Primjerak podneska predan je zamjeniku ravnatelja USKOK-a. Zamjenik ravnatelja USKOK-a je prošli puta izjavio da će se očitovati na podnesak obrane, pa izvolite. Hvala lijepo. Gospođo predsjednice vijeća, poštovani članovi vijeća, uvažene kolege, evo razmatrajući ovaj podnesak, nalazim da zapravo u njemu ne stoji ništa što do sada već osporenik u bitnome nije iznio. U odnosu na navode podneska... Na pitanje podneska samo odgovorite. U odnosu dakle na takve navode mogu samo reći da ostajem kod svega što je USKOK do sada iznio, a osobito bi ukazao na pisani podnesak USKOK-a od 2. siječnja 2015. gdje je ova problematika detaljnije razložena. To je to, hvala. Dakle, ukratko, dostavljena je sva dokumentacija samo kojom USKOK raspolaže bez ikakve iznimke. Dobro. Hvala lijepo. Razlog zbog čega je tražen uvid u ovaj spis bio je taj jer se zastupnica optužbe pozvala na dio dokumentacije koju je uzela iz tih predmeta, ali one dokumentacije za koje je ona smatrala da je važna u ovom postupku. Nakon toga zahtjev naš je bio da se dopusti uvid u spis kako bismo i mi imajući u vidu načelo ravnopravnosti i prava na obranu imali jednako pravo donijeti odluku i izvesti zahtjev da li postoji dokumentacija koja i nama ide prije. A onda ćemo se nadalje moći očitovati što je to dostavljeno, je li dostavljeno sukladno propisima, imamo li popise pismena, nemamo li... Ne znam da li je postupljeno po ovom nalogu sudskog vijeća, mi se pridružujemo prijedlogu kolege Matića za odgodom. I dalje nam ostaje nejasno, možda iskoristiti priliku samo kratko i kolegicu pitati da li je popis pismena. Kažem, ne znam da li je postupljeno po nalogu suda Šenica. Službena bilješka je vezana na ovo vješnje i tu je pisano, prvi puta se spominje da gospodin Blažević nije stigao izraditi vještačenje, da nije raspolagao sa relevantnom dokumentacijom od 2.8.2010. Dakle, to je poslije podizanja optužnice. Na čiju inicijativu je sastavljena službena bilješka od 2.8.2010. koju ste potpisali vi i zamjenica ravnatelja gospođa Sani Ljubičić? Taj zapisnik je zajednički dogovor. Zajednički dogovor? Tako. Možete nam to pojasniti kako to mislite zajednički dogovor? 2.8.2010. Da. Pa imate u sudskom spisu. Sve lijepo piše da smo zbog... Nemam u sudskom spisu, zato možete da nam pojasniti to. Upravo je to razlog zato što to nedostaje već 5 godina u sudskom spisu. Ako dozvolite za potrebe postavljanja pitanja, predao bi u sudski spis 2 podneska vještaka Blaževića sa prilozima. Jedan podnesak zaprimljen 29. srpnja 2010. i drugi podnesak zaprimljen 1. rujna 2010. U suštini riječ je o podnescima kojima se traži plaćanje za izvršeni rad na vještačenju. Predao bi to u sudski spis, zamolio bi da se predoči vještaku Blaževiću, pa da li on to prepoznaje, da li je to njegov uredak. Uj, pa šta je to? To su dopisi. To su mlađi krediti, gdje što je? Da. To su margin krediti. To su privatni ovi dokumenti, gdje su oni do sada nalazili, je li to pomoćni ovo, tavan, osnovno da znam, nisam što je napisao.
što nama tu u spisu nije kao dokaz uvršteno, teško da ćemo na taj način vještaku predočavati. Dakle, vi dostavljate sad dokumentaciju koja nam nije dio spisa. I odakle je ta dokumentacija? Ovo je bilo pitanje branitelja. Ali insistiram da mi kažu odakle iz crkve. Tko su oni da odlučuju što je u ovom postupku važno i ne važno? Šta će nam opet svako 15 dana izlazi sa novim dokumentom? Ne, to sad nema veze da oni odlučuju što je važno što nije. Obranu zanima, vršila je uvid u sve spise u USKOK-u koji su se tamo našli vezano za ovaj predmet i to tamo niste vidjeli. Prema tome, gdje se je to čuvalo i u vezi s čim? I u kojoj dokumentaciji, dio koje dokumentacije je to bilo? To pitanje je postavljeno od strane kolege branitelja da. U svojstvu, pitate me to u svojstvu svjedoka ili u svojstvu zastupnika optužbe. Razjasnite mi procesnu poziciju. Vrlo kratko i jasno i nemojmo filozofirati. Dakle, odakle ste uzeli ove dokumente i donijeli ovamo? Jer oni ih nisu vidjeli u svoj dokumentaciji kada su vršili uvid u USKOK u ovaj predmet. Ovaj dokument je iz arhive ureda, u najširem mogućem smislu riječi. Ja? Vodi se pod brojem koji ćete vidjeti kad vidite dopise ovo. Evo, jer ima na njima prijemne štambilje. Dakle, uzeto je iz arhive USKOK-a, ali ima tu prijemne štambilje kojima su ti dopisi zaprimani i kojima su u prilogu ovi nalazi. A zaprimano je sve na PUS 148/09. Obzirom da je županijski sud, odnosno sudsko vijeće, zatražilo i ja više puta da se dostave svi spisi državnog odvjetništva koji i dijelovi spisa koji nisu uvršteni u raspravni spis, to je bilo na županijskom sudu. Kopirana je s moje strane cjelokupna dokumentacija. Dobro, to znamo sve. I u USKOK-u i u županijskom sudu. Nigdje nije postao niti jedan ovaj dokument. Dobro, hoćete reći da su to izmislili sad? Da, hoću reći jer je sve kopirano, nemamo što reći. Znači, toga nije bilo u tim spisima. Cjelokupna je kopirana dokumentacija. Gospodin Manojlo, zamjenik ravnatelja USKOK-a, je malo prije izjavio da se radi o dokumentaciji i dijelovima spisa istrage koji nisu uvršteni u raspravni spis pod brojem KU 148/09. Tako ste malo prije izjavili. Dio spisa koji nije uvršten u spis istrage. Tako je, dio spisa istrage koji nije uvršten u raspravni spis. Sad ste točno, recite gdje se nalazi ovaj dokument što ste predali sad sudu? To je dio spisa, to je zaista dio spisa. Dobro, usjednite. Zato ne može dokazivati ništa. Ne može dokazivati ništa. Dobro. Nije nalaz mišljenja. A to da li će oni još nešto izvući iz arhive, to ćemo vidjeti. Ovo potrebamo očito. Izvolite. Obrana petokrivljenika Bajdenegla smatra kako se radi o dokumentaciji koja je bitna za razjašnjenje stvari u ovom postupku, dakle o kojem raspravljamo, iz vrlo jednostavnog razloga, što je predmet ovog postupka i predmet optužnice utvrđivanje likvidnosti banke, utvrđivanje rezultata poslovanja banke, utvrđivanja stope adekvatnosti kapitala, utvrđivanja kvalitete aktive banke i visine jamstvenog kapitala. Naime, to je predmet vještačenja i to je predmet ovog postupka. Maržin krediti apsolutno utječu na sve ovo, kao što na sve ovo utječe i sve ostalo što se nalazi u arhivi, a što nije dostavljeno u spis. Dobro. Odlučivano je bez dokumentacije koju ste sakrivali, a koje je optužno vijeće već prihvatilo kao dokaznu dokumentaciju koja je bila pohranjena USKOK-u, a koja nije bila niti u jednom spisu. Kao i ovi dokumenti što ste i sada dostavili nakon 5,5 godina. To je već dovoljno dokazuje kako ste spise vodili i kako je se odlučivalo.